Dobar dan. Ja sam Jelena Jovićević. Nalazimo se u školi za srednje i više stručno obrazovanje Sergije Stanić. Danas ćemo snimati nastavnu jedinicu za četvrti razred tehničar kulinarstva Jela se roštilja na žici Ražnjić. Nastavnik Radomir Stojanović će pripremati jelo. Za pripremu ovog jela potrebne su sledeće namirnice. Meso, koje treba da bude svježe, sočno, odležano i sjeći na odgovarajuće komade. Komadi treba da budu veličine od 3 do 4 cm i debljine 1 cm. Tako pripremljeno i isječeno meso se naniže na špic ravnomjerno, da na jednom špicu bude 5 komada. Težina jednog špica treba da iznosi 100 grama, što znači da se za jednu porciju serviraju 2 špica težine 200 grama. Tako pripremljeno meso je potrebno ravnomjerno izlupati sa prednje strane omča šalu. Naravno, prilikom lupanja je potrebno staviti celofan ili foliju kako ne bi povrijedili samu površinu mesa. Izlupano meso termički obrađujemo na umjereno zagrijanoj plitkoj masnoći. Kada se ulje zagrije, dodajemo meso. Meso se termički obrađuje na umjerenoj temperaturi kako bi se ravnomjerno termički obradilo. Zatim, tako pripremljeno meso se posoli. Dok se meso termički obrađuje, potrebno je pripremiti tanjir za serviranje uz odgovarajuću dekoraciju. Za ovu vrstu jela se roštilje na žici, ražnjići, potrebno je servirati luk, koristimo svježe, zdrave komade crnog luka, najprije očišćene, zatim oprane pod mlazom hladne tekuće vode i isječene na odgovarajuće komade. List zelene salate postavljamo na tanjiru i dekorišemo sa određenom namirnicom. Mi smo ovdje odebrali da to bude paprika i čeri paradajz. Potrebno je voditi računa o spektru boja kako bi sama dekoracija izgledala lijepo. Meso okrećemo sa druge strane kako bi se ravnomjerno ispržilo. Vodimo računa da po površini se pojavljuju mesni sokovi, što je znak da se meso termički obrađuje ranije. Čekamo da se meso termički obradi, tanjiri pripremlje. Svako jelo zahtijeva svoje vrijeme pripreme, znači ne možemo ni požuriti, nego odraditi kako bi se najbolje pripremilo, da bi se zadržali sokovi u mesu, znači ovako se prži, da bi bilo ravnomjerno isprženo svake strane i naravno meso ćemo da provjerimo da li je isprženo i sa druge strane. Jeste. Meso je potrebno da dobije lijepu boju. Tako meso možemo servirati. Meso se servira na dekorisanom tanjiru i služi ispred gosta.